Bog svima, trenutno se nalazimo na sveučilištu Algebra 15. Ovo je Marija, ja sam Ivana, radimo kao stručne savjetnice u prijavnom uredu već dugi niz godina gdje zapravo kao stručne savjetnice pomažemo studentima u njihovoj odluci što će dalje kad dođe odluka, odnosno trenutak i pitanje što bi studirali, kako bi se dalje razvijali kroz svoju karijeru. Obzirom da ste sa školom bili tu kod nas u posjetu, mi smo obećali da ćemo poslati jedan kratki intervju sa pitanjima koje ste vi postavili. Marija će danas kao asistentica postaviti meni pitanje i nadam se da ćete biti zadovoljni sa odgovorima. Pa Marija, krenimo. Može. Ivana, možeš li opisati što tvoj posao uključuje? Evo, rekla sam u uvodu i Marina i moja uloga ovdje na sveučilištu Algebra 15 jest stručnih savjetnika gdje dajemo zapravo mogućnost svim studentima, zapravo u tom nekako trenutku odluke još su maturanti, da nas kontaktiraju, da im objasnimo što je sve to što skriva algebra, ali ne samo to, nego da im pomognemo da se usmjere jesu li naši studijski programi taj nekakav izbor koji bi odgovarao njihovim preferencijama, njihovim željama, tako da sa svakim budućim studentom sjednemo, porazgovaramo, objasnimo im što mogu očekivati od nastavnog plana i programa, kako će izgledati uopće njihov studentski put, naravno pokažemo im kampus, usput nadam se da vam je bilo lijepo kad ste bili kod nas, i u konačnici prije nego što donesu konačnu odluku prođemo s njima i nekakve uvjete upisa, jer kad postajete studenti postoje nekakve uvjeti, kako bi kasnije taj studijski put bio što bolji i da bi na kraju krajeva i došli do diplome, što je u konačnici cilj. I naravno stekli znanja, nećemo zaboraviti da dolaze na faks učiti. A kakav je bio tvoj obrazovni ili stručni put? Pa evo, mogu reći da mi je drago što danas radim posao koji radim, jer mi je to falilo. Znači, kad sam bila maturantica, a maturirala sam u jednoj od zagrebačkih gimnazija, bilo je davno, tad nismo imali državnu maturu, nego smo imali prijamne ispite i u trenutku kad je trebalo odlučiti što dalje studirati, moram priznati kao gimnazijalka da sam bila poprilično iskupljena. I u tom trenutku sam išla prema nekakvim odlukama više svojih prijatelja nego prema nekim svojim vlastitim željama i onome što mom karakteru zapravo odgovara. Tako da sam upisala jedan fakultet na kojem sam se zadržala 2 godine. Neko će reći da je to bio neuspjeh, ja ću reći da je bila životna škola gdje sam zapravo shvatila u te 2 godine da to nije za mene. I da bi bilo dobro da potražim neki drugi izbor i krenem nekim drugim putem, što se i dogodilo. Tako da sam nakon svog prvog izbora završila fakultet političkih znanosti gdje sam završila novinarstvo i odnose s javnošću, no moj put nije tu stao i to nije bilo konačno što se zapravo u tom cijelom procesu dogodilo. Tako da sam paralelno sa studijem radila u producentskim kućama, u marketinškim agencijama, u PR agencijama i kroz cijelu tu priču ušla više u multimediju, u obrazovanje na kraju krajeva. Ne smijem zaboraviti to da bi danas došla do mjesta na kojem radim već, ako ću brati malo unazad, nekakvih 15 godina. A što bi sada rekla, koje su vještine bitne za ovu profesiju? Pa rekla bih prije svega empatija. Moramo razumjeti mladu osobu i razumjeti da nije lako, pogotovo danas, donijeti odluku što je to. Ta odluka mora biti čvrsta, recimo to tako, a u tom trenutku ne bih rekla da je išta čvrsto. Tako da u cijeloj priči je komunikacija važna, tako da dođemo zajedno do odgovora zapravo što je to što bi oni voljeli, što bi željeli.
A onda s druge strane treba zadržati malo i strogosti da podvučemo granice što bi bilo ok, a što ne bi bilo ok, jer jedno su želje, a drugo su stvarnosti. Zato učite već i kroz osnovnu školu i kroz srednju školu, jer često za upis fakulteta trebate imati neke bodove, treba proći državnu maturu, tako da moramo isto dati do znanja studentima i ozbiljnost samoga studija. Komunikativnost, naravno, puno istraživanja, puno učenja zapravo u području koje se kontinuirano razvija, jer naši studijski programi jesu jako usmjereni prema digitalnom tržištu, odnosno digitalnim znanjima, i to se mijenja iz dana u dan, tako da i Marija i ja moramo učiti dnevno, doslovce na dnevnoj bazi. A što ti se najviše sviđa u tvojem poslu? Pa moram priznati, nakon svih tih godina osmijeh studenata. Onaj trenutak kad dignu svoju diplomu, evo sad sam se malo naježila, kad su i oni ponosni i kad su i roditelji ponosni, i vjerujem da se sjećate i da smo na predavanju koje sam vam održala prošli onaj nekakav motivacijski dio gdje sam vam rekla da ne dopustite da vam neko lomi krila. Nije lako studirati, nije lako proći taj put, ima uspona, ima padova, i kad vidite da unatoč svim tim usponima i padovima netko nije odustao, ide za svojom željom, za nekom svojom motivacijom i digne tu diplomu u zrak, ili nam se kasnije javi da su dobili posao, da su uspješni u tome što rade, to je neki trenutak u kojem smo stvarno sretni što radimo posao koji radimo. Slažem. Apsolutno. A koji su glavni izazovi s kojima se suočavaš? Pa evo, upravo ovo što sam spomenula ranije, nekad su, mogu reći da je u pitanju zapravo nekakva posljedica ranijih loših odluka učenika koji nisu shvatili da je jako važno razvijati radne navike kroz studij. I mi često sa studentima i sa maturantima pričamo baš u tom smjeru da ocjena nije nužno pokazatelj znanja, ali je znak nekih radnih navika. I sad dođe trenutak kad trebaju položiti državnu maturu, kad trebaju ostvariti neke uvjete za upis na fakultet i to se ne ostvari. To je veliki izazov i za studente, a i za nas, jer nije lako ni studentu priopćiti da to nije bilo uspješno. Ipak uvijek i svima govorimo nemojte odustajati na prvu. Ako nije nešto iz prve, bit će iz druge, bit će iz treće, samo morate raditi, biti uporni i u konačnici može to sve biti kako treba. Je li u tvojoj karijeri postojao posebno značajan trenutak? Je. Bilo ih je nekoliko. Nadam se da ću uspjeti zadržati osmijeh na licu jer emocije rade. Bilo je studenata koji nisu imali apsolutno nikakvu podršku, niti roditelja, niti okoline kad su odlučili upisati neki od naših studijskih programa. Bilo ih je koji su došli stvarno teških životnih situacija i svaki put iznova je emotivan njihov završetak studija. I opet ponavljam, to je nekako motivacija da nastavimo raditi posao koji radimo. Ali je uvijek izazovno. A koji bi onda savjet dala mladoj osobi zainteresiranoj za ovo područje? A nisam sigurna da mogu reći da je to samo vezano uz ovo područje. Mogu dati nekakav savjet koji bih rekla da je univerzalan. A to je razvijati radne navike, shvatiti da je život jedan, da treba uživati u njemu, ali jednako sa uživanjem treba preuzeti odgovornost. Odgovornost za sebe prije svega, jer možda su danas roditelji tu u nekakvom vidu podrške, ali danas sutra je relativno brzo, mlad čovjek mora znati da će morat se zauzeti za sebe i pokazati odgovornost. Odgovornost prema radu, odgovornost prema sebi, jer danas učenik, pa učenik srednje škole, pa odnosno student na fakultetu, i jako brzo prođe vrijeme kad počnu isti ti učenici, studenti raditi i onda čekaju radne navike koje će baš se pokazati u tom trenutku kad počnete raditi. A put do tog trenutka kad počnete raditi je puno učenja i puno izdvajanja vremena. Mm-hmm. I kako vidiš razvoj svoje industrije u nadolazećim godinama? Pa kako se kaže, cjeloživotno obrazovanje.
Evo, i Marija i ja učimo doslovce na dnevnoj bazi, uživamo u tom procesu jer uvijek si sretan kad znaš nešto novo, nešto što možda netko drugi ne zna, pa možeš to znanje i prenijeti. Na kraju krajeva, mislim da u obrazovanju možemo ići samo naprijed, razvija se tehnologija, razvija se, znamo sad i AI i robotika, i o tome smo pričali i na samome predavanju, ali čovjek je uvijek tu ključni faktor i čovjek je nešto što ne bi trebali uzeti zdravo za gotovo. Evo sad razvija se industrija i sad nas tu više nema, nego baš onaj faktor koji će pokazati da može napraviti promjenu. Odlično. Hvala ti puno na tvom vremenu. Hvala Marija na asistenciji. Nadam se da ste zadovoljni sa našim odgovorima. Naravno, ako niste, pišite nam pa ćemo mi to doraditi. Još jedanput, hvala vam što ste došli na sveučilište Algebra Bernays. Nadam se da ste uživali s nama taj dan i uvijek ste dobrodošli navratiti još koji put i kontaktirati nas na bilo kako drugo dodatno pitanje. Eto, lijep pozdrav svima. Pozdrav!